Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban upriličio je prijem za talijanskog veleposlanika Adriana Chiodija Čamfaranija u nazočnosti zamjenika župana Luke Brčića i predsjednika županijske skupštine Petroslava Sapunara. Župan istaknuo kako je kompatibilnost Splitsko-dalmatinske županije sa pojedinim talijanskim pokrajinama vidljiva u prekograničnoj suradnji. Naša Splitsko-dalmatinska županija na neki način, ako je u pitanju prekogranična suradnja, jednostavno naslonjena na Italiju u niz aspekata, ako ćete kulturno, gospodarsko, prometno, turističko, dakle svaki segment, evo konkretno i na prijedlog ekscelencije iz Italije, održavat će se nekakav forum gospodarstvenika kroz koji dan talijanskih gospodarstvenika u Republici Hrvatskoj, a mi smo danas odmah definirali osobu koja će biti također u kontaktu s tim gospodarstvenicima, kako bi bila priprema već za jesen gospodarskog foruma između gospodarstvenika Splitsko-dalmatinske županije i više regija na području istočne obale na Jadranu, odnosno talijanske obale na Jadranskom moru. Na jesen bi se tako u Splitu trebali sastati talijanski i hrvatski poduzetnici te investitori kako bi produbili gospodarsku suradnju. Talijanski veleposlanik izrazio je veliko zadovoljstvo dosadašnjom suradnjom predstavnika talijanske nacionalne manjine sa predstavnicima izvršne vlasti Splitsko-dalmatinske županije. Podsjetio je kako je prije nekoliko godina nazočio otvaranju tvornice za preradu ribe talijanskog investitora u poduzetničkoj zoni Muć, te kako očekuje da će u Dalmaciju investirati još Talijana. Sì, abbiamo parlato della collaborazione. Da, razgovarali smo o postojećoj suradnji ovdje u gradu Splitu, Splitsko-dalmatinskoj županiji, kao i o budućoj suradnji. A isto tako i o suradnji koja bi se mogla pokrenuti između Splitsko-dalmatinske županije i regija na talijanskoj strani Jadrana. Župan Boban istaknuo je kako je s talijanskim veleposlanikom također konkretno razgovarao o zajedničkim projektima preko EU suradnje i preko fonda prekogranične suradnje koji je upravo sada otvoren i koji je jako izdašan u Europskoj uniji. Stvar je na nama da ih dobro pripremimo i da u suradnji sa talijanskim partnerima i gospodarstvenicima i lokalnim zajednicama intenzivno radimo na tom projektu. Dotakli smo se također tema vezano za kulturu, a kad je kultura onda znate da su ta dva područja gotovo pa isprepletena u svakom segmentu, što evo u naredna burna tri dana koji će se događati sljedeći vikend pred nama i Splitsko ljeto i ultra, biti će i ovdje i ja bih to tako rekao, ataše za kulturu Republike Italije. Uspostavit ćemo i s njome kontakte i vidjeti na koji način možemo dalje zavrtjeti i te programe iz kulturnog segmenta. U području investicija Italija je u Hrvatskoj na drugom ili trećem mjestu, jedan je od najvećih trgovinskih partnera, no na toj suradnji treba i dalje raditi, a velike mogućnosti leže upravo u EU projektu prekogranične suradnje Jadransko-Jonske regije, u kojem je Hrvatskoj i Italiji na raspolaganju više od 230 milijuna eura za razvoj ekologije, gospodarstva, turizma i prijevoza. No loše i rijetke brodske i zračne veze Hrvatske i Italije velika su prepreka boljem razvoju. Pitanje međusobnih veza i kvalitetnog transporta između Italije i Hrvatske je jedna tematika i problem koji uistinu traži jedno kvalitetno rješenje. Naravno da tu dosta toga ovisi o privatnim poduzetničkim inicijativama kako bi se poboljšale i brodske veze, a isto tako i zračni prijevoz između naših dviju strana. Sigurno da bi kvalitetni prijevoz rezultirao ne samo boljim institucionalnim, već prvenstveno dakle ekonomskim, gospodarskim odnosima, a isto tako osobnim odnosima, uopće razvoj suradnje na svim razinama. Na kraju sastanka i predsjednik županijske skupštine Petroslav Sapunar zahvalio se talijanskom veleposlaniku na dolasku u Splitsko-dalmatinsku županiju i istaknuo kako je dosadašnja suradnja pokazatelj da trebaju nastaviti dalje. S gledišta predsjednika županijske skupštine volio bih da se naše povezivanje regija ostvari, pa da svi prijedlozi koje ste iznijeli budu provedeni u djelo. Istaknuo je to Sapunar. Drugi je ovo dan boravka ministra rada i mirovinskog sustava Marka Pavića u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Nakon posjeta Imotskog, ministar se sastao sa Splitsko-dalmatinskim županom Blaženkom Bobanom i predstavio projekt Zaželi, program zapošljavanja žena, koji je jedan od najvećih projekata koji se financira iz Europskog socijalnog fonda. Danas imamo rekordno nisku zaposlenost ispod 170 tisuća nezaposlenih, od kojih su 58% žena. Od tih 58%, 51 tisuća žena je dugotrajno nezaposlenih, a 22 tisuće su starije
od 50 godina. Programom Zaželi, koji cilja upravo takve žene u ruralnim područjima, ćemo investirati 400 milijuna kuna da zaposlimo preko 3000 žena. Te žene će svaka od njih pomagati 4 starija kućanstva i obuhvatit će preko 12.000 starijih kućanstava i na taj način nećemo samo zapošljavati osobe, već ćemo osigurati i skrb za naše starije sugrađane. Župan Blaženko Boban zahvalio se ministru što je upravo Splitsko-dalmatinsku županiju izabrao za predstavljanje projekta Zaželi, i to baš u ruralnim krajevima kojima su ovakve mjere najpotrebnije. Ovaj program Zaželi, koji je jako kvalitetan, ja ovdje jedino mogu izvijestiti da ovaj program lokalnog partnerstva i zapošljavanja se Splitsko-dalmatinska županija već prijavila, gdje je suma oko 2 milijuna kuna, a ovaj izdašan projekt Zaželi, koji ide gotovo do 10 milijuna kuna što se tiče županija, nas uistinu veseli. Znam također da ćete sutra cijeli tim biti i u Sinju i u Kninu. Upravo ono što na neki način proklamiram od samog starta svog rada u županiji, a to je zapošljavanje na ruralnim područjima i ostanak. Boban je istaknuo kako ga veseli što je ministar Pavić prvi ministar za mlade i za zapošljavanje u ruralnim područjima. Na pitanje novinara je li ova suradnja sa ministarstvom u području zapošljavanja početak priče u kojoj će Splitsko-dalmatinska županija postati kao Solin i u kojoj će preslikati brigu za mlade kakvu je vodio dok je bio gradonačelnik Solina, Boban je odgovorio. Mnogi od vas će se, koji su me pratili kroz kampanju, sjetiti onih mojih riječi da ćemo ostaviti mlade i nezaposlene na njihovim ognjištima i pritom voditi brigu o starijim nemoćima na tim ognjištima. Sjećate se, tu sam rečenicu stotine puta ponovio. Ona je proizišla upravo iz svog saznanja o ovim programima već tada. Čuli ste po programu, dakle, nezaposlena osoba koja će preko ovoga biti zaposlena vodit će brigu od 4 stara domaćinstva u ruralnim područjima. I tako, oni broj koliki iz programa proizlazi. Evo, iz toga je vidljivo da sam i tog momenta znao, imao ta saznanja, znao. Ministar Pavić osvrnuo se i na ostale mjere usmjerene ka zapošljavanju i podsjetio kako je u 3. mjesecu predstavljen set mjera od mjere do karijere, kroz koje je zacrtano nekoliko ciljeva: poticanje korištenja mjera koje potiču trajno zapošljavanje te usmjeravanje prema privatnom sektoru. Preliminarni podaci za prvih 6 mjeseci pokazuju da smo upravo u tom smjeru krenuli, da smo učetverostručili broj potpora za zapošljavanje koje idu upravo u trajno zapošljavanje u privatnom sektoru, a da smo sa 40% smanjili stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa, koji se većinom koristio u državnom i javnom sektoru. Ministar Pavić je rekao kako će biti još sličnih programa, kao što je i zapošljavanje žena u svrhu potpore i podrške starijim osobama. Imamo suradnju, odličnu suradnju sa Ministarstvom demografije, obitelji i za mlade, i upravo ministrica Murgarić još nekoliko programa razvija i vjerujem da ćete biti informirani na vrijeme. Nama je bio cilj zaposliti ovih 3000 žena, ali i dodatna vrijednost cijelog projekta je da ćemo osigurati skrb za 12.000 kućanstava, i ne samo to, već ćemo osigurati 200 kuna mjesečno za ta kućanstva za kućanske potrepštine. Dodatna vrijednost projekta Zaželi programa zapošljavanja žena je ta što će svaka žena koja se prijavi na projekt imati na raspolaganju 7.000 kuna za dodatno obrazovanje ili prekvalifikaciju. Ministar Pavić je dodao da će se s mjerama zapošljavanja ići u narednim godinama, jer mjere aktivne politike zapošljavanja su redefinirane i u odnosu na prošlu godinu. Također istaknuo je Pavić kako će se ići s drugim programima, ovisno o kretanjima na tržištu rada. U odnosu na prošlu godinu povećali smo za 400 milijuna kuna mjere aktivne politike, redefinirali smo ih i ove godine imamo 1,5 milijardu. Kada zbrojimo ovih 400 milijuna kuna Zaželi i još nekoliko programa, preko 2 milijarde kuna smo otvorili programa ove godine. Sljedeće godine će opet ići mjere i opet ćemo imati preko milijarde, imat ćemo sličan iznos za mjere. Ministar Pavić naglasio je kako je sada drugačija aktivacija nezaposlenih kada imaju rekordno niske brojke u odnosu onda kada su imali visoke. Istaknuo je i kako moraju unaprijediti poslovanje u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, individualizirati pristup i doći do rješenja da za svaku nezaposlenu osobu pronađu način kako ju aktivirati za tržište rada.
Prvi je ovo put da neki brod tuniske ratne mornarice posjećuje Hrvatsku i to baš Splitsko-dalmatinsku županiju. Srdačnu dobrodošlicu zapovjedniku školskog broda tuniske ratne mornarice izrazio je zamjenik Splitsko-dalmatinskog župana Ante Šošić, a komodor Susi Hatem zahvalio se na prijemu i izrazio zadovoljstvo što je u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Yes, it's my first visit to Imam čast biti po prvi put u posjetu prelijepoj Republici Hrvatskoj i gradu Splitu. I uistinu se radujemo što će naš brod biti 4. Dožupan Šošić istaknuo je kako se nada da će ovaj susret pomoći na ostvarivanju buduće suradnje na turističkom planu. Želja Splitsko-dalmatinske županije je da se turistička razmjena poveća, odnosno da što veći broj ljudi iz Tunisa dođe u Hrvatsku. Pa je, Tunis je dosta popularna destinacija, mislim, nemam precizne podatke koliko hrvatskih građana posjeti Tunis, ali to je posebno prije arapskog proljeća bilo izraženo kao navika hrvatskih građana. Mislim da i dio njih, dio Tunižana će čak biti večeras, odnosno u petak na Ultri, prošli put sam primijetio zastave 150 zemalja, prema tome očekivan i tuniške turiste. Mislim da se ugodno osjeća u Splitu, dobro se provesti i ponijeti neke lijepe utiske iz Splita. Osim suradnje na turističkom planu, dožupan Šošić istaknuo je mogućnosti potencijalne poslovne suradnje Hrvatske ratne mornarice sa ratnom mornaricom iz Tunisa i na vojnom planu. Ono što je sukus svega je vojna suradnja koju Hrvatska je značajno povećala izvoz vojne opreme. To je već doseglo više od 200 milijuna eura. Određene arapske zemlje su interesantne glede i lakog pješačkog naoružanja i glede novih brodova koji proizvodi Hrvatska država. Poznata već da imamo 5 brodova ophodnih koji se proizvode u Splitu i to je prilika i malo promovira Patriju i naša druga društva, trgovačka koja proizvode vojnu opremu i prezentirati Tunižanima, jer to veliko tržište, Azija i Afrika su veliko tržište i naša tradicionalna tržišta po pitanju izvoza vojne opreme. Školski brod Tuniske ratne mornarice boravit će u Splitskoj vojnoj luci Lora do 16. srpnja. Komodor Susi Hatem kazao je kako je on predstavnik Pomorske akademije i kako svake godine jednomjesečno putuju širom Mediterana. Naš brod koji je uplovio u Split zove se Hajredi. To je školski brod i kao što sam već rekao u ranijem izlaganju, na brodu ima ukupno 114 članova posade od kojih je 30 kadeta. 24 su kadeta iz Tunisa, a imamo 6 kadeta iz prijateljskih zemalja. Jedan je iz Italije, jedan iz Španjolske, dva iz Turske, jedan iz Alžira i evo, pridružuje nam se i kadetkinja iz Njemačke. Zapovjednik školskog broda Tuniske ratne mornarice posebno je naglasio kako ovaj susret sa dožupanom Šošićem i ostalim civilnim vlastima Splitsko-dalmatinske županije na neki način jamči da će posjet gradu Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji biti uspješan i da će u potpunosti ostvariti sve ciljeve.